Varem je i poraz ove sezone sa Aldosom momčadi koje su se susrele na igralištu u Bijelome brdu. Istoimeni BSK te gosti s juga, Croatia iz Mijavaca. Ne su više uvjerljivi, ali neučinkoviti s tek jednim postignutim zgoditkom u tri utakmice, oba kluba tražila su prvu pobjedu ove sezone. Na samome početku druge minuti napao je domaćin. Ubače s desne strane aterirao je na glavu Filipa Mekića, ali otišlo je pored brata. Bjelobrđani su nastavili pritiskati. Nova prilika dolazi u sedmoj minuti. Odlično proigravanje za Solića koji se otarasio čuvara, izvukao na stranu, pucao, međutim, očistili su to gosti. Croatia se budi u 16. Perić je promijenio stranu. Lopta je preletjela kazneni prostor do Patrika Klančira. Silovit udarac zaustavio Ilija Đilas, odbivši ga u korner. Sljedećih 20 minuta uslijedilo je zatiše. Do 36. kada je Knežević dobro pronašao Solića, koji se namjestio na udarac, ni ovaj puta nije bilo preciznosti. Do kraja poluvremena izdvamo i oštra centaršut Croatije, koji bi bio nešto opasniji da nije bilo vratara Ilije Đilasa. Drugo poluvrijeme ponudilo je kvantitativno manje, ali kvalitativno više uzbuđenja. Idemo na 64. minutu. Puca Knežević ljevicom, ali preko vrata. A najveća prilika na utakmici, vrijedna 3 boda, uslijedila je u 68. Brzo su se utvorili domaći. Obran je pobjegao Junior, a u posljednji čas proigrao Ilana Pejića. A Croatian heroj postoje Marko Šuta. Posljednja prilika za pobjedu domaćih bila je ona u 77. minuti. Radilo se o prekidu. Mišić je izveo slobodan udarac koji je otišao ponad gola. U nesuviše sadržajne utakmice nismo vidjeli pogodak niti dobili pobjednika. Ekipa Bijelog brda imala inicijativu, nekoliko solidnih pokušaja, jednu pravu priliku za mat. Ipak Croatia uspjela sve preživjeti te se s bodom vraća u Zmijavce.